Ovi psi nikako nisu za obiteljski život i ako posjedujete djecu, klonite se ovih pasmina. Kojih? Japanski pas borac Tosa je pasmina koja je jedva za iskusne vlasnike pasa, a za djecu nikako. Jedino pravi vođa čopora, odnosno alfa član obitelji, može s njima izaći na kraj, a to naši najmanji članovi obitelji nikako nisu i zato su opasni za njih. Druga pasmina je kineski Shar-Pei koji se jako veže za jednu osobu, a prema svima drugima nije baš najbolji, te se nikako ne preporučuje djeci mlađi od 10 godina. I kao zadnja pasmina, tu je Pekinezer, odnosno pas koji nikako ne tolerira grubu igru, lagano se isprovocira, te se brani agresivnošću, a ozljede su svakako moguće. Želite li vidjeti još zanimljivosti ili savjeta? Pogledajte sljedeći video. Također, ako volite životinje, pretplatite se na najveći kanal svih ljubitelja životinja.